Alo, dobar dan svim ili dobro večer, gdje god se nalazite, Hrvati cijelog svijeta. Evo mene u Sidniju, kod kuće, prekrasno vrijeme, želim i onima u Hrvatskoj lijepo vrijeme za Božić i želim sretan Božić, uspješnu novu godinu 2017. Evo nas na pragu nove godine. Živjela Hrvatska i dugo živjeli svi Hrvati u cijelom svijetu. Hvala.